Američki predsjednički izbori pomno se prate u cijelom svijetu jer od pobjednika zavisi buduća vanjska politika SAD. Ishod izbora od posebne važnosti za Njemačku koju je dosadašnja administracija bila prihvatljivija nego ona koju je vodio Donald Trump. Je li se stav sada promijenio, pitamo našu Zoricu Ilić sa Deutsche Zorice, šta bi pobjeda Kamele Harris odnosno Donalda Trumpa značila za Njemačku? U Njemačkoj su ovi izbori označeni kao sudbonosni, odnosno kao izbori na kojima je nevjerovatno mnogo toga na kocki. Očekuje se da će u svakom slučaju, bilo da pobjedi Donald Trump ili Kamala Harris, njemačko-američki odnosi biti drugačiji nego do sada. U slučaju pobjede Trumpa očekuju se ozbiljne posljedice za Njemačku u sigurnosnom, odbranbenom, ekonomskom smislu. Strahuje se također od njegovog, kako se ovdje kaže, svjesnog unošenja podjela u Europi. I zbog svega njemački političari, stručnjaci, privrednici, novinari alarmiraju. Kada je riječ o sigurnosti, ovdje se prije svega postavlja pitanje NATO-a i američkih garancija da će kroz ovaj savez štititi Europu. Strahuje se naime od pobjede Trumpa s obzirom na njegove izjave o Sjevernoatlantskom vojnom savezu odnosno o onim članicama koje ne budu izdvajale najmanje dva posto budžeta za odbranu. U tom smislu se na kamalu Harris gleda pozitivno s obzirom na njene izjave o opredjeljenosti NATO-u usko sa tim povezana je zabrinutost za Ukrajinu. U Njemačkoj se naime na Trumpove izjave da bi okončao rat u Ukrajini u roku 24 sata gleda kao na najavu da bi Ukrajina mogla biti ostavljena na cjedilu i prisiljena na mirovne pregovore koji idu na njenu štetu. Za to vrijeme je podrška Harris u Ukrajini ovdje pozdravljena. Kada je riječ o Trumpovim najavama da će uvesti carine na uvoz, tu strahuju kako njemačka politika, tako i predstavnici privrede. Naime, Sjednje američke države su naj, najvažniji njemački trgovinski partner, a Trump je poznato je najavio da će uvesti carine od 60% na američki uvoz iz Kine, odnosno 20% za ostatak svijeta. To bi naravno dovelo do snatnog poskupljenja njemačkih proizvoda u Americi. Predstavnici privrede smatraju, već i na osnovu Trumpovog prvog mandata, da bi on u suštini bio loš za njemačku privredu, dok vjeruju da bi se sa Harris lakše sporazumjeli. Na Kamelu Harris se dakle generalno gleda kao na nekoga ko bi bio pouzdaniji partner, iako se ovdje očekuje da će njen fokus biti više pomjeren na Aziju. Isto je i među običnim građanima prema anketama. Naime, 92% ispitanih vjeruje da je ishod američkih izbora važan ili veoma važan za Njemačku, a 63% vjeruje da bi pobjeda Harris bila bolja za Njemačku. Dakle, u političkim i medijskim krugovima vlada skoro panična zabrinutost da bi Trump mogao pobijediti Nju pokušavaju smiriti te kretki glasovi koji pozivaju na otvoreniji pristup Trumpu. No, unatoč svemu, sve više glasova koji upozoravaju na to da su ovi američki izbori poziv na buđenje Njemačkoj i Europi da preuzmu više odgovornosti za same sebe od sigurnosnih pitanja do ekonomije i to bez obzira na to ko uselio u Bijelu kuću.